Zbog velikog zanimanja građana i tvrtki u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Split, u organizaciji Splitske čistoće, drugi put je održana besplatna edukativna radionica o odvajanju otpada. Odvajanje otpada itekako je aktualna tema. U korak s tim ide i Splitska čistoća u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, Županijskom komorom Split. Organiziranje radionica na ovu temu najmanje je što se može učiniti. Cilj radionica je znači educirati građane na odvajanju otpada putem znači i ne samo radionica nego i putem dijeljenja letaka, putem odgovaranja na mailove raznih upita od korisnika na našem području. Dakle, danas ćemo učiti kako smanjiti otpad, kako ga spriječiti, kako reciklirati, kako svi skupa možemo utjecati da Split i naša Hrvatska bude, ja ću se usuditi reći, broj 1 u odvajanju otpada jako brzo. Ovakve radionice namijenjene su svima koji žele dobiti odgovore na pitanja u vezi s razvrstavanjem i zbrinjavanjem otpada, recikliranjem i kompostiranjem. Naših edukacija koje su krenule u 9. mjesec po svim gradskim kotarima vidljiv je pomak. Broj 1, najvažniji pomak je u smanjenju otpada. Dakle, proizvodimo manje otpada, manje kupujemo, nešto smo počeli uporabljati, tako da evo i što više firmi se priključuje u sustavu recikliranja. I evo ja kažem, prvi smo u sportu, u navijanju, zašto ne bi bili prvi u odvajanju otpada, ajmo se ubaciti u 5. brzinu, ajmo svi skupa pozitivno o tome razmišljati, razgovarati o smeću, odvajanju i uhvatit ćemo taj zeleni val. Međutim, na splitskim ulicama uz kontejnere još uvijek se nailazi na hrpe nerazvrstanog otpada. Upravo s gradom Splitom smo krenuli u jednu akciju gdje ćemo dodatno, nažalost, tu represivnu mjeru kažnjavanja naših građana koji još nisu svjesni da nije smeću mjesto na ulici, imaju razne mehanizme. Javiti se u čistoću, u gradski kotar, besplatan i nije odvoz glomaznog otpada, recikliranje besplatno, ono što odvoje ne plaćaju. Znači ja apeliram i molim građane, ajmo svi skupa dokazati da smo najbolji, najljepši Split i mi to možemo. Samo dajte evo otprilike, ajmo pola godine, nek prođe tih represivnih mjera i uspjet ćemo sigurno se. Interes za radionice i edukacije poput ove je izražen. Veliki se napori ulažu kako bi odvajanje otpada što prije zaživjelo. U gradskim kotarima i mjesnim odborima prošlo je 1200 građana na svim našim edukacijama. Sada smo u paralelno 2 projekta. Baš smo prošli tjedan imali jednu radionicu u vrtiću. Naš gradonačelnik je podržao, došao je na tu radionicu. Znači, postoji volja, postoji interes. I još jedan put ponavljam, ajmo se malo stati na balon, što kažemo u Dalmaciji, idemo svi razmišljati o tome, pričati o tome. Ajmo ako treba i susjeda prijaviti. Samo da se svi skupa malo opečemo i da krenemo paziti na taj otpad. Čistoća postavlja zelene otoke, imamo 135 sad potpunih zelenih otoka na području grada Splita, imamo preko 730 lokacija gdje imamo spremnike, znači ne kompletne zelene otoke kao i 135, ali preko 730 lokacija gdje postoje spremnici za primarnu selekciju. Splitska čistoća na svom području odvoza pokriva oko 100.000 kućanstava.